Iako najavljena, danas nije zaplijenjena imovina Kemala Čauševića, bivšeg direktora Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Pola sata prije zakazanog termina Čaušević je uplatio 5.800 maraka po presudi za klevetu, koju je prije dvije godine Banjalučki osnovni sud donio po tužbi predsjednika sindikata uprave Mehmedalije Osmića. Čaušević je i danas bio u centru pažnje. Dok je Osmić govorio za medije, Čaušević mu je prišao sa leđa i, podsmijevajući se, stavio dva prsta iznad njegove glave. Dvije godine se čekalo da dođe do ovoga. Dvije godine. Međutim, prije 10 minuta meni javlja advokat da je Kemal Čaušević... Imate li neki komentar, gospodine Čaušević? Dobar dan. Ja bih molio samo da me ostaviš na miru.